Nakon sniženja cijena roaminga od kojih profitiraju potrošači koji putuju u inozemstvo, sniženje cijena međunarodnih poziva su odlične vijesti i za potrošače koji iz svoje države zovu u Europsku uniju, a kojih je ipak značajno veći broj. Veliko je zadovoljstvo kada nešto na čemu si dugo radio bude konačno i izglasano. U Odboru za unutarnje tržište i zaštitu potrošača smo se trudili da međunarodni pozivi budu izjednačeni s domaćima, ali na kraju je kompromis da će maksimalne cijene minute poziva u Europskoj uniji biti 19 centi, a za SMS 6 centi. To je jako dobra vijest i za potrošače u Hrvatskoj gdje cijena, ovisno o operateru i tarifi, zna prelaziti i 5 kuna. U Hrvatskoj se građani najviše žale na telefonske operatere. Ovom uredbom, koja će stupiti na snagu već u svibnju iduće godine, usvojeni su i drugi moji prijedlozi kojima će se povećati prava korisnika koji će moći lakše mijenjati operatere i zatražiti naknadu.